Klub vijećnika Hrvatskih laburista Stranke rada pokrenuo je inicijativu za smanjenje broja trgovačkih društava, čiji je osnivač Varaždinska županija. Riječ je o društvima poslovne zone d.o.o. i Varaždinska agencija za marketing i promidžbu d.o.o. Uzevši u obzir financijsko poslovanje, temeljnu djelatnost kao i broj zaposlenih, Klub vijećnika Hrvatskih laburista Stranke rada Varaždinske županije istaknuo je kako su trgovačka društva poslovne zone d.o.o. i Varaždinska agencija za marketing i promidžbu d.o.o. potpuno nepotrebna, te u vremenima sveopće krize predstavljaju financijski teret. Poslovne zone su zadnju dobit ostvarile u 2008. godini, a sve godine iza toga do dana današnjeg gomilaju gubitke i trenutno su nagomilali 780.000 kuna gubitaka. Oni bi se trebali baviti dovlačenjem stranih investitora, upravljati poslovnim zonama, upravljati javno-privatnim partnerstvom, no međutim vidimo da od toga svega skupa nema ništa. Što se tiče one druge tvrtke, Varaždinska agencija za marketing i promidžbu je potpuno nepotrebna Varaždinskoj županiji jer se bavi poslom kojim se može baviti svaka druga privatna tvrtka. Ta tvrtka ne stvara gubitke, međutim živi od dotacija, pa je tako u posljednje 4 godine primila od svojeg osnivača Županijske uprave za ceste preko 2 milijuna kuna dotacija. Smatramo da novac iz županijskih cesta treba ići na održavanje cesta, a ne na poticanje firme koja se zove Varaždinska agencija za marketing i promidžbu. Stav je Kluba vijećnika Hrvatskih laburista Stranke rada kako se postojeća društva i njihovo dvoje radnika trebaju pripojiti Agenciji za razvoj Varaždinske županije, čime bi se u proračunu za nadolazeću godinu ostvarile značajne uštede, te omogućilo svrhovitije trošenje novaca poreznih obveznika. Svoju inicijativu predoći će na prvoj nadolazećoj sjednici Županijske skupštine kao prijedlog da se kao jedna od točaka uvrsti na dnevni red.